radi sinhronizacije zvuka. Ma znam. Prvo, da ti još jedno rukujem. Neizmjerno mi je zadovoljstvo i čas što uživo te gledam. Znači, družimo se od 17-18 godina kroz tvoje emisije. Kad nije bilo YouTube-a, ja sam se ponoći dizao da gledam tvoje emisije, jer mi stalno privlačile te teme na rubu znanosti. Tada nisam ni znao odakle potiče taj naziv emisije. Ali za početak pokvario sam iznenađenje ti, jer sam ti već rekao što će ti biti prvo pitanje i zamolio sam te da budeš kraći, a da budemo više nekih tema da obradimo. Što je za tebe ljubav? Pa, teško je reći, jer svi smo mi to iskusili prema, ne znam, ono, partnerima, djeci, prijateljima, ali u biti kad bi se to nekako sažilo, onda bi to ipak bilo nešto što je vezano uz neku vrst, pa kako bi se reklo, potpuno prihvaćena cjeline takva kakva je. Pa sad, kom opaci, kom obojci. Kad bi imao priliku da upoznaš nekoga iz prošlosti, iz budućnosti ili sadašnjosti, koga bi zabrao? Pa, apsolutno nikog. Jednostavno me ne zanima nitko. Je to dovoljno kratak odgovor? Sviđa mi se, evo ako. Reću ti zašto kad već je tako kratak odgovor. Jer nekako kada čovjek malo dublje razmisli, u stvari shvati da je prvo čeg bi se trebao riješiti u životu fascinacija bilo čime. A pogotovo ne fascinacija na nekim ljudima koji si ti zamislio da su ovo ili ono. Ja sam recimo fan Elvisa uvijek bio, pa i ovaj Zubofe i sve to. Međutim, danas kad sam dovoljno star da znam da Elvis nije onaj maneken sa ploče, znam da je to čovjek koji se budi s požičnicima ujutro, koji ima svoje mane i takve stvari. Tako da je dovoljno da se čovjek upozna sa dijelima ljudi i da mu ona nešto znače, a to da se mora upoznavati sa nekim posebno, pa moram reći da sam najfascinantnije nekakve susrete imao sa ljudima za koje uopće nisam znao ni da postoje. Neki bezvezni ljudi, prolaznici, prijatelji, ljude koje sam sreo negdje na nekom čudnom mjestu koji ima neke čudne karizme i u koje se jednostavno na neki način čudni, rekao bih skoro zaljubiš koliko su onako krasni. Sada me neko pita ko bih htio upoznati. Pa njega bih htio upoznati, ali ne mogu doga ne sretiti me, nisam čuo da postoji. Jer čovjek ne može početi nešto što ne zna da postoji. Pa upravo tako. A pitala je da li mi znamo što znamo, ali dobro, to je drugo pitanje. Evo ako. Naš za Jules Verne. Napisao je puno knjiga, čuo se za njega. To je jedan nogometaš koji je 100 godina unaprijed u knjigama predvidio sve što se desi. Nećemo se ulaziti u temu, okle njemu to da on zna što će se desiti, jel? Ali ima jedna knjiga koja se zove Put u središte zemlje, gdje on opisuje u potrazi za ljubavlju, znači kako onaj mladić ide za djevojkom koja je tražila svoga oca, naučnika koji je prišao i sreću civilizaciju, utrobu zemlje. Sad jednu malu digresiju pravim na oca i sina Norvežane u 19. vijeku, istraživača sjevernog pola, koji, što je dokumentovano u novinama tada svjetskim, jel? Njihov su usred sa civilizacijom koja je bila, koja živi u utrobi zemlje, koja je drugčija od nas, viši su i tako neke stvari. Tvoj stav o tome, tvoje uvjerenje, da li u utrobi zemlje postoji druga ili druge civilizacije? Ja mislim da bi to moglo biti iz razloga što je jako puno dokumentirano toga u Južnoj Americi gdje su recimo konkretno NLO izlazili iz vulkana. Potom u zadnje vrijeme, u vrijeme Google Earth-a, mnogi ljudi se bave analizom fotografija oceanskog tla. A zanimljivo je kako se tamo viđu nekakve divovske strukture povezane, krakaste, zrakaste, kao da su neki gradovi autoputi na dnu. Ako tome još dodamo u kojoj mjeri su ljudi kroz prošlost susretali takozvane neidentificirane podvodne objekte, koji bi velikom brzinom letili pod, jurili pod morem ili izletali iz mora. Ja mislim da bi to bilo potpuno moguće, pogotovo u kontekstu toga što mi od te naše zemlje i svih tih ideja o njenoj unutarnjosti zapravo znamo jedan tu mali komarić od par kilometara. Ostalo ne znamo, a da ne pričamo o tome da postoje vrlo jasne naznake, indicije da je mjesec čupalj i da je tamo vrlo velika aktivnost i mnogobrojne građevine po mjesecu koje su skirane s fotografije pokazuju njihovu monumentalnost i istinsku gigantizam zapravo. To se radi o gradama ili građevinama visoko nekoliko kilometara. Tako da mislim da je to moguće. Sad si mi preoteo pitanje koje sam jedno sljedeći htio te pitam. Ja pri 7-8 godina, 9, NASA je javno izjavila da je mjesec šupalj, da nije dio sunčevog sistema i to je objavljeno na History kanalu. Ja sam snimio dio te emisije i onda svojim studentima, pošto ja sam profesor na Virginia Universitetu, puštam čisto kao jednu vježbu što ako je to stvarno tako. Znači, nebitno je li mjesec dio sunčevog sistema ili nije dio sunčevog sistema. U tom
dijelu klipa, jel, kojim puštam, kaže se da je neki modul Apple utkačio se, udario u mjeseci, mjesec je 2 sata zvonio kao zvono. To je bilo u stvari raketa Saturn 5, 11 tona. Da. I uglavnom je pitanje bilo što ako je to satelit, a mi ga nismo gradili. Koga je ugradio? If aliens were coming to our planet, there seems little doubt that they would stop at the moon on their way here. The moon itself is kind of the eye in the sky. NASA says that the moon is apparently hollow. During the Apollo missions, the command module crashed into the moon. Rang like a bell for hours. There are craters on the moon which they cannot find bottom to, and it's thought by some researchers that these bottomless craters are entrances inside our moon. The whole enigma of the moon gets weirder and weirder the more you know it. Was the moon actually brought here from another solar system and put in orbit around our planet? Biologists say that life on this planet could never have occurred without our moon. And the reason for that is that the moon creates the tidal effect. And without the effect of tides and this rhythmic motion on the oceans, life would never have begun on this planet. The evidence is there that the moon is a gigantic spaceship in orbit around our planet. It's occupied by some extraterrestrial race. Ja mislim da je mjesec došao u orbitu 2008. godine, jedna tradicija u Ružnoj Americi je rekla da je mjesec došao u orbitu prije 13.747 godina. Sad dodaje tome 10 godina, ispast će 13.757 godina. I to je najbolje objašnjenje za mjesec, s obzirom da sve teorije o mjesecu govore potpuno nemoguće. I oni su opisali jedan događaj koji je obavijao zemlju, jedan grozan zvuk. I u stvari je jedna divovska munja za sunce udarila, što bi se uklapalo u koncept električnog svemira, da zablokira mjesec, i od tada mjesec počeo utjecati na zemlju i zato se počelo događati smanjivanje ljudi i svega drugoga, tako da bi se reklo da je mjesec doista jedan prilagođeni šuplji satelit, jer to je u stvari najbolji način za putovanje kroz svemir s obzirom na ogromnu količinu kozmičkih zračina koje mogu ubiti bilo koga, i da kao što je dokumentirano u bogatoj povijesti, kog zanima nego kuca TLP u internet pa će vidjeti popis svega što su astronomi vidjeli na mjesecu 400 godina, svi. To je NASA napravila negdje 65. Mislim da je mjesec doveden u orbitu zato da bi jednostavno nadzirao život na Zemlji na neki način. I sad, kao već, Trumanov show? Pa, da, Trumanov show. I u Trumanov show i u mjesec gazda sjedio. Pa, u tim svim filmima se to pokazuje, Zvijezda smrti u Star Warsima i slično. Yes. Tako da je sad već dovoljno čudno ljudima da je taj mjesec tu, a ne moramo mi ići tako daleko razmišljati o nas. Dovoljno da se pogledaju brojčani odnosi. Evo neka nekom razmotri činjenicu da su moguće totalne pomrčine Sunca i Mjeseca. Zašto? Zato jer Mjesec nekim čudom, a to Isak Asimov nazvao najtežom mogućom podudarnošću, je Mjesec iste veličine na nebu kao i Sunce. Zašto? Jer 400 puta manje, 400 puta bliže. Ljeti prati zimsku putanju Sunca, zimi prati ljetnu putanju Sunca. Znači on izgleda kao neki antipod Suncu. Točno je postavljeno kao crno sunce. Da ne pričamo o odnosima u brojkama, i to ne samo između Zemlje i Sunca, nego Zemlja, Sunce, Zemlja i Mjesec i Sunce između sebe, kad se uzmu brojke, i to ne brojke u mjernim jedinicama, nego brojke u relativnim odnosima, mi ćemo vidjeti da se cijelo vrijeme pojavljuju iste brojke i kao da je sustav precizno matematički i geometrijski postavljen, i taj odnos ne vrijedi ni za jedan drugi sučav, nijedan drugi planet i njegov satelit u Sunčevom sustavu, jer naravno nijedan drugi satelit nije ni tako velik odnosno matični planet, a razmotrimo i tu činjenicu da je on velik 27% Zemlje, da u isto vrijeme se kruži 27 dana oko Zemlje,
Kada se gleda obrnuto, Zemlja je veća od njega za 366%, 366 je bio sumerski kalendar i tako dalje, broj stupnjeva u krugu i tako dalje. Tako puno je tu indicija koje pokazuju da je mjesec umjetan. Moj ujak prijedno 40-50 godina, blizu Cetinja ima jedno mjesto Rašani, blizu Sokograda jedne tvrđave Crnojevića, je sa drugom otvorio dva groba u kojem su bile gigantske kosti. Lobanja je bila, znači, ovolika. Naišao je srećom jedan mještani, oni su bili djeca, i rekao im da nikad više to ne rade, da se grobovi ne smiju otvarati, oni nisu više nikad tu bili. Kasnije sam puno ljudi čuo da priču tome, u novine izlazilo pobjedu, isto Felton o tome neko je pisao, ali sad se vraćam na svijet, znači toliko je nađeno lobanja koji imaju one izdužene, kao recimo egipatski faraoni, polubogovi ili naši namjesnici, što bi se reklo, koji imaju one velike čunte i za to drže one velike šubare na glavu, da im pokrije glavu, jer im je glava ovolika bila, nije bila glava kao i tvoja, nego je dugačka bila. Što misliš o artefaktima koji su pronađeni, gigantske kosti svuđe, po cijelom svijetu, velike lobanje? Pa, na svijetu je nađeno nekoliko veličina divova. Da. Znači, postoje nekoliko stupnjima i općenito se svijet automatski uvijek prilagođava fraktalno, pa se gradovi uvijek 1.500.000-200.000. Nekako se i u društvu i svuda skokovito stvari grupiraju, sasvim spontano. Moguće da je tako i među tim divovskim rasama. Do sad su dokumentirani vrlo dobro. Divovi veličine 2.3-4 metra, kako su živjeli u Americi još do prije nekoliko stoljeća. Ja mislim da je to vi, što su isto, da je tolike otprilike kosti bili. E, onda imamo drugu vrstu divova koji su visoke oko 3,3 metra. I onda imamo treću vrstu divova koji su visoke oko 7,5 metara. Naravno da u paralelna vremena su živjeli i mali ljudi, poput onih koji su nedavno nađeni na onom otoku u Indoneziji, Homo florensis, koji su ovakvi mali itd. Ja mislim da je, znači, postojalo nekoliko vrsta tih divova, znači kao da nije dovoljno da su već postojali divovi, ali to se uklapa potpuno jer u svijetu prije kataklizme, prije nego što je mjesec stvorio sve to što je stvorio i zapravo promijenio lice svijeta, bile su gigantizam je bio, mi to zovemo gigantizam kao neka anomalija, ali riječ je o tome da su jednostavno biljke i životinje bile puno veće. Sve, krokodili, klokani, to su sve nađene ostrige ovakve. To znači da su jednostavno nekakvi uvjeti tlaka, gravitacije nečeg bili drugačiji prije kataklizme i poslije, pa zašto ne bi očekivali i visoke ljude? Što se tiče ovih izduženih, to je pak priča za sebe. Poznati su ti muzeji, recimo u Iki u Peru, gdje se vidi da mnogi od tih lubanja koje se ovako idu u dva kraja imaju po sebi, umjesto tri reza šava, imaju dva. Znači, tu se radi o potpuno drugačijim vrstama. Ali naravno, da sve te priče negdje ostanu za uvijek. Makar se čovjek može ih pogledati, cijelo vrijeme taj muzej tamo, međutim to nekako ostaje kao jedna činjenica na koju nitko ne obraća pažnju. Što bi normalni ljudima to značilo i da vide? Imaju svoj život, bore se da zarade, da bi preživjeli, vratili kredit i te stvari, to je neka druga priča. Pošto na predavanju čovjek koji si imao, Bibliju si pominjao i te stvari, ali neću te pitati ono za onu zapovijest četvrtu, to ću kasnije te pitam, nego te pitam za Vavilon. Znači, opisuje se da u to vrijeme ljudi su shvatili da žive u nekoj vrsti matriksa i dozivali su svoje tvorce, Boga ili Bogoel, na hebrejskom je uvijek množina Elohim, znači oni koji su sišli s neba, ne onaj koji je sišao s neba. I pošto su bili izgleda jači nego mi tehnološki, gradili su konstrukciju i kad su došli skoro do kupole, kupola se otvorila, srušena je konstrukcija i ljudi su se raselili svuđe po zemlji. Oni su ih raselili po zemlji i, što je pitanje sad ide, pobrkali im jezike, da svi pričaju drugačije jezike, jer prije Vavilona ljudi su svi na zemlji pričali jedan jezik. Kako neko nekome, koliko god da je moćan da je se stvorio, može da pobrka jezike, ako nismo svi ukonektovani možda u jedan sistem? Ne znam, ja sam u toj babilonskoj kuli dosta razmišljao što ona znači, da li je to doslovna priča, da li je simbolička i tako dalje, i kako bi to bio jedan jezik među ljudima. I jedno što sam... Koji bi to bio jezik? Pa ja mislim da jedini odgovor koji se tu pruža bi bio da bi to bio u stvari jezik telepatije. Ne znam drugo, ali to je samo ovako jedna ideja. Aha. Jer ona je univerzalna, za njom ti ne treba riječnik ni ništa. A pobrkati jezike zapravo znači srušiti ljude u jezik, jer mi od kad smo počeli komunicirati jezikom i pisati pismom, mi smo ostali zakinuti za puno sadržaja. Recimo, slikovno pismo je nudilo puno sadržaja u jednoj slici. A ono što smo mi učili kao napredak, arapsko pismo i slično, uvijek je bilo izvorno napravljeno isključivo za trgovinu. Tri krave, pet, ne znam, arfore maslinovog ulja i tako dalje. I u stvari je jako teško bilo što time prenijeti. Evo, najbolji primjer bi bila recimo vatra. Da neko nije ni vidio vatru, možeš ti sa 100 riječi, 100 slika, 100 filmova mu to predočavati,
Ali jedno njegovo iskustvo vatre jednu sekundu krevatra, on će znat sve. I kako se vidi da i u psihodeličnim iskustvima ljudi često komuniciraju na toj simboličnoj razini kroz doživlje, kroz iskustvo, cjelovito. Jedino što mi je palo na pamet od tog jednog jezika, da je bio nekakav potpun, da možda uopće nije bio jezik. Verbalno. Jer mi je teško reći, mi kad god pričamo o Babilonu, fokusirani smo na taj mali komarić Bliskog istoka gdje su je dogodili ti događaje, Anunaki i sve to, ali u isto vrijeme su drugdje po svijetu živjeli ljudi koji nisu imali doticaja s Anunakim, oni su ih tek kasnije kolonizirali. Evo tu na Balkanu su živjeli kulture i civilizacije od 7000 godina prije nove ere nadalje, a ovi su počeli graditi taj sumer tek 3500 godina prije nove ere. To znači da je trebalo neko vrijeme dok su oni počeli širiti. I možda iz tog razloga i danas postoje takve sličnosti između slavenskih jezika i sanskrita kao jednog od nekih primarnih jezika. Ali ipak ne mogu baš povezati da je postojao jedan jezik, pa sam nekako zaključio da je taj možda jezik bio nešto drugo, neki drugi vid komunikacije koji mi danas zapravo imamo uvijek problem izgubljenosti u prijevodu. Što je za nekog značio jezik? Možda za nekog ko komunicira na drugačiji način, jezik znači jednostavno nešto drugo. Jezik inače nama služi za odvajanje stvari. A inače telepatiju imamo ja i ti. Hiljadu puta se svakome desi da neko kaže, e ja sam to sad pomislio što si ti rekao. Telepatija ili sinkronicitet, teško odrediti što je što. Let's go. Let's go! Secure that gear, I want nothing left behind. Gledao sam tri put komplet seriju Fringe, znači na rubu znanosti, i svaki put vidim nove poruke koje su. Neko je potrudio se da nam određene poruke prenese na određen način, odličan izbor glumaca, agent Danan, Anna Thor, da se svakom u nju zaljubi. Znači, ja sam odmah u nju zaljubio i čim se zaljubiš, jer svijet funkcioniše na reprodukciji, znači na privlačnosti, možeš da gledaš. Sad pokušavam da nađem vrijeme da je gledam četvrti put. Interesuje me se ove razine sad, što ću naći još skriveno što su nam saopštili? Nisam gledao seriju. Nisi gledao Fringe? Ne. Kako iznenađenje za mene. Zašto? Pa mislio sam 100%, jer je i muzika... Sad ću gledati. Ima toliko tih serija, da. Gledao sam recimo Breaking Bad, takve serije. Vjeruj mi, ako nisi gledao Fringe, mnoge stvari... Vjerujem ti, jer sam do sada već potrošio sve ove dobre serije, baš se pitao šta bi dalje mogu gledati. Yes. Evo ga Fringe. Jesu to piše Fringe? Fringe, jeste, zato. Ja znam što znači, okay. Neđe, kad me pitaju što ja mislim, zemlja okrugla, ravna i te robote, ja kažem, ništa, više nisam siguran, jer možda je sve ovo hologram. I kao u filmu Matrix si gleda, sigurno. Da li ti sad osjećaš da te adiram, tako? Osjećam. Yes. A da li stvarno to osjećaj pravi ili je to možda samo simulacija i da mi smo neđe kao na jaja? Pa dobro, to je danas već svakom ko se zanimao za tu temu. Svjestan sam da postoje mnogi ljudi kojima je to novo. Zna da zapravo percepcija funkcionira tako da se u mozgu dekodiraju određeni signali i stvaraju neku sliku. I naravno da se nameće pitanje kako taj mozak koji je u crnoj rupi, to je ono pitanje iz Matrixa, kako kompjuter zna kakav je okus piletine. Tako da on dekodira, ali ja bih rekao da postoje na ovom svijetu dva programa. Prvi program je ovaj temeljni, koji zapravo služi za to da čovjek uopće živi u svijetu, da nešto doživljava, da je odvojen od jednosti. Da fizički osjeća. A unutar toga postoje neki hakeri koji stvaraju podprogram i to je ovaj današnji svijet u kojem živimo, to je taj sklop uvjerenja o tomu šta svijet jest i šta nije, koji je naravno ograničavajući i na mnogi način u stvari izgleda kao da je to jedna, kao da ja iskopiram tvoj tekst u Wordu i onda ga otvorim i onda ga dalje mijenjam i onda predstavljam da je to stvarno. Zato su gnostički kršćani napravili tu razliku između stvorca i tvorca ovog svijeta koji je u stvari Demiurg, gdje su vrlo jasno rekli da sva materija potiče od Demiurga. Ali kako mi znamo da materija u stvari je dojam, doživlje koje mi imamo u mozgu, onda bi se moglo reći da su u stvari bili u pravu, da su oni u stvari rekli da od Demiurga potječe iluzija, a da od nekog pravog tvorca potječe onaj istinski svemir u kom se ta iluzija zbiva. Ali naravno, zašto ako već razmišljamo o svijetu tako široko, pa i u svijetu životinja imamo grabljivce i tako dalje, zašto ih ne bi imali u svijetu anorganskih i neorganskih entiteta?
kojih ima gomile, a tu na početku 21. stoljeća već postoje zbirke, ja ih imam doma, već nepravljenih snimki, orbova, svjetlosnih meduza, onda onih flying rods koji po šumi lete noću, koji imaju izgledu kao koplje sa varičepom. Vidio sam i fotografije ispred ljudi, doslovce kao nekakve meduze svjetlosne koje malo ima pa malo nema. Jer čuju da do prije 100 godina nismo znali da imamo jedno 100 milijuna malih životinjica tu. A na kraju krajeva neki naše tijela interpretiraju kao to da su stanice zasebne životinje koje su se udružile u jedan organizam. Mi sad imamo osjećaj da je to cjelovito, ali to u biti je sastavljeno od malih djelića. Tako da u tom smislu ti anorganski entiteti sigurno postoje. I oni nešto i rade. I oni su jednostavno dio jednog šireg pogleda na svijet i prirodu. Kao što u šumi imaš od kukaca do medvjeda, zašto bi se na tome zaustavili? Došli smo do bakterija, gdje je tome kraj? Ja osobno mislim da će prije ili kasnije jednog dana ljudi shvatiti da je sve živo. Da se vraćamo na Bibliju, na četvrto, kaže ne ubij, ne laži, ne kradi, ne želi ženu bližnjega svoga ili brata svoga, zavisi koji je prevod. Znači, ti si proučavao Bibliju, če na predavanju si mi otvori oči, da tako kažem, jer si iznio originalni prevod sa hebrejskom. Ja sam u klinac išao kao malo čitati, ali to su nevjerojatno dosadne knjige za čitati. Budimo mi realni, nitko nije čitao Bibliju. I zato svi to ljudi pričaju. Većina ljudi koji o tome pričaju i provjeru uopće nisu pročitali. Ja znam ljude koji jesu, recimo moj prijatelj Goran koji je doktorirao teologiju. On točno zna sve što u Bibliji piše i zato je nevjerojatno nezahvalan sugovornik za bilo koga koji ide išta prodavati. Znaš ono, bez veze, primjerice od teme pobačaja, u Bibliji se nigdje ne spominje pobačaj, on je rekao samo na jednom mjestu gdje moraju birati između majke koja će umrijeti ili djeteta koja će se roditi i tad biraju u korist majke. Znači, recimo, ako želiš temelj o pobačaju naći u Bibliji, tamo ga nećeš naći, to su izvodi. A što se tiče ovih zapovjedi, tu se radilo o knjizi Maura Beljina, više desetljetnog prevoditelja Biblije, koji je na kraju napisao knjige u kojem je rekao što doista piše u Bibliji, tad je prestao naravno prevoditi za Paulo Edicione ili kako se zvali za Vačka kuća. Gdje između ostalog, ja sam napisao kako je ta zapovjed recimo glasila ne poželi ženu ratnog druga svoga, da, jer je taj Jahve od tog naroda stvarao nekakvu vojsku. I ja sam se činio da je to logično, s obzirom da na mnogo drugih mjesta taj entitet, za kojeg ne znamo kako izgleda, naređuje nemilice, ono pogrome, pobi žene, pobi djecu, pobi sve. To znači da sad takav čovjek koji baš nije nekakav humanist, odjednom se tu jako brine za moral, ono nema poželi ženu bližnjega svoga, pritom jedan bog, pravi bog. To ne bi nikad rekao, jer su ljudske situacije toliko složene i što je pravo i što je krivo ćeš tek vidjeti u ciklusu i obrazovanju. Što to znači? Možda netko ima iskrenu ljubav prema nekoj ženi koja je od nekog drugog, a ona se ne slaže. Možemo izmisliti 100 scenarija, to sam baš jučer i pričao, ali u konačnici ne poželi ženu ratnog druga svoga, kako to izvornik koji je zapravo bio smisao, je vrlo dobro odgovaralo jednoj instituciji logora u kojoj zapravo želiš održati red. A ne da se tvoja vojska međusobno zbog nekakve tam žene koja skupa ide s njim, jer to cijeli narod ide pobio. On je dao mnoge prijevode tih nekih rečenica iz Biblije koje su stvarno ili nisu nikad spomenute, ili su izokrenute u potrazi za metafizikom koje tamo nema, ili su jednostavno na neki čudan način nevidljive usprkos tomu što su svime pred očima, a to je danas čest slučaj. Sigurno si gledao film Spielbergov Bliski susret četvrte vrste i onaj susret konačni, što je njemu posvijeće na djavoljoj... Bliski susret i treće vrste, ako ćemo baš... Treće, tako e da treće, pominuo sam ti Bliski susret četvrte vrste, pa me prebači ovaj, prešaltajak se, dan u djavolju planinu, gdje se oni susreću. Da li si je vidio kako izgleda uživo? Ona je napravljena od 600 ugaonih silicijumskih vlakana koji svaki ima svoju opnju i koji je ekstremno liči u stvari na panj drveta. Apropo ovoga uvoda, želim da ti postavim pitanje. Naišao sam na neke klipove, da kažem, dokaze, poludokaze, o tome da su možda prije mnogo godina nego što smo se mi pojavili, prije smo stvoreni, kako ti kažeš, prije 5.500 godina, ovakvi kakvi mi jesmo, na zemlji bila i drveće od 6 km, u stvari taj panj drveta odgovara drvetu od 6 km, da je bilo i drveće mnogo više od toga. Pa dobro, ja mislim da kao prvo nismo mi stvoreni prije 5.000 godina, tu su se dogodile neke intervencije, jer ovakvi ljudi kakvi smo mi su živjeli i prije kataklizme, bilo i takvih, ovih malih, znači, popravljali smo, 1,80 m. Pa, popravljeni smo, a zapravo mi ne znamo stvari, a čak i kad se bavimo alternativnom povijesti možemo doći do kataklizme, apsolutno nam je teško zaključiti što je bilo prije, jer kataklizma po svojoj naravi je sve to izbrisala. A što se tiče ovih tih zaravnih koji se neće zovu Mesa Verde i slično, oni doista kad ih pogledaš izgledaju kao apsolutno fosilizirano divovsko drveće. I sad imamo tu sličnost oblika, sličnost struktura i dalje nemamo kuda realno ići. Jednostavno,
ko zna što je tu bilo. Međutim, ako uzmemo u obzir da su postojali dinosauri, navodno su oni postojali od prije 120 milijuna godina do prije 60 milijuna godina, međutim, postoje dokazi u svijetu da su oni prije kataklizme bili među ljudima. Kao što se vidi ono u parku Palaksi, kod rijeke Palaksi, gdje recimo ljudi i dinosauri se, čim se koraci križaju, kao što se vidi kod recimo onog Jusuda, Njemca koji skuplja one figurice za Kambara, gdje se vide dinosauri u interakciji s ljudima, kao što se vidi na onom kamenju u Peru, ono crno kamenje gdje ima na 2000 kamenova koji su nađeni još u 16. stoljeću, osim što ima prikazanih trepanacija lubanja i mnogih medicinskih zahvata, na jedno 20% kamenja su ljudi u interakciji s dinosaurima koji su toliko vjerno prikazani, oni kako danas znamo da je gledao T-Rex, Triceratops, Stegosaur, da ti gledaš i pitaš se otkud njima taj prikaz. Bilo je pokušaj da se to kamenje odbaci kao falsifikat, ali on na sebi ima sloj koje se skupio zbog kusinske prašine i očigledno tako staro. Što je mene navelo na zaključak da su ti dinosauri u stvari bili još s nama prije kataklizme, što bi opet bilo logično ako su tad postojali divovski životinje, da su postojali i oni, jer danas jedan takav dinosaur ne mogu hodati svijetom. Jednostavno, ne može nitko danas biti veći od slona. Čisto zbog toga jer da bi se slon povećavao, recimo za dvostruko, njegova bi kosti trebale rasti geometrijskom progresijom. Znači za duplo, kosti put na kvadrat, što je potpuno nemoguće. Tako da, mislim da su i ti dinosauri koji su spomenuti, zapravo njihova veličina govori o tome, vrlo jasno govori o tome da je jednostavno svijet bio na neki način bio drugačiji. David Dajk je imao mistično iskustvo na Machu Picchu, znači ruke su mu se digle i tu je dobio neko prosvjetljenje. I tvoji fanovi, moji prijatelji, su me zmenili da te pitam, da li si ti imao neko mistično iskustvo? Imao sam mistična iskustva koja su bila iz prva potaknuta ayahuaskom i takvim stvarima, San Pedrom. Kasnije sam došao do nekakvog zaključka i zapravo spoznaje da je sam život po čistoj definiciji mistično iskustvo. Tako da, ono, to je mistično iskustvo. Ako ljudi traže mistično iskustvo u smislu nekakvog šarenog luna parka, gdje će se nešto posebno dogoditi, nije to baš to. Rekao bih čak da je malo i problem definirati mistično iskustvo, jer mistično iskustvo uvijek u sebi sadrži nekakve parapsihološke elemente, ali nije svaki događaj sa parapsihološkim elementima mistično iskustvo. Ono se prepoznaje po osjećaju jednog unutarnjeg ganuća, unutarnje neke mirne euforije, po jednom zaključku koji svi, bez obzira da li došli do mjesečnog iskustva spontano, kroz meditaciju ili kroz neke tvari, donosi taj zaključak, sve je u redu. Znači, to je vrlo duboki uvid gdje ti gledaš s one razine reda, gdje ti zapravo sve ovo što percipiramo kao nered, više ne vidiš kao nered, nego kao dio dubljeg reda, ono što je David Bohm nazvao implicitni i eksplicitni red, odnosno implicitni onaj neodvijeni, a eksplicitni onaj koji se dogodi. Tako da, odgovor na tvoje pitanje je da. Super. Život poslije smrti, također, tvoji fanovi pitaju. Veće pitanje je da li postoji život prije smrti. Prije smrti, da, bravo. Pa gledaj, život poslije smrti. I što znači ako ti nemaš nikakvog sjećanja njega? Ne znam, čim sam se duže bavio tim stvarima, sve teže mi bilo odgovarati na razna pitanja, jer sam u njima vidio implicitne sadržaje koje one koji ih postavljaju u stvari ne primijeti. Znači, mi kažemo život poslije smrti, međutim, sad nam tu fala definicija života i definicija smrti. Nije postoji definicija života. Po svim mogućim definicijama života ispada da je to naduživ. Ono kako mi mjerimo život. A s druge strane, šta bi to bila smrt? Znači, život poslije smrti. Ako smo već prikazali, uzeli ideju da postoji neko učitavanje u Matrix, kao kad se rodiš i onda je log out kad umreš, onda nekako ispada da u stvari nema života, a ima smrti. A u biti je smrt život. I tako, kad god čovjek priča o tim mističnim stvarima, zaplete se u tu paradokse, a na ovaj pojednostavljeni način, kako su to Raymond Moody, Melvin Morris i ti pioniri istraživanja bliskih smrti, iskustva bliskih smrti, uočavali, da doista postoji jake indicije, čak i dokazi, da svijest preživljava takozvanu tu smrt, znači gašenje tijela. Naravno, ono se nađe u velikom šoku, jer prvi put nema, to je kao da te neko uroni onaj bazen s vodom, gdje sam osjetila. Odjednom se gasa osjetila i tvoja svijest je u panici. Prvi put nema uporišta, toliko smo mi duboko vezani uz ta naša uporišta u osjetilnom doživljaju. I onda se dogodi da ta svijest se nekad šokira, nekad se, ono, zato ovi budisti vježbaju cijeli život da bi taj trenutak, taj takozvani prelazak u taj bardo, doživjeli budni, a ne da se šokiraju ove svijesti. Ali u svakom slučaju, rekao bih da svijest doista naživljava smrti. Sad je veliko pitanje, naravno, uvijek što je prije kokoš ili jaje. Da li neko koji ima iskustvo reinkarnacije, da li on stvarno vidi neki svoj prošli život,
da li uopće može postojati prošli život ako smo ukinuli prostorno-vremensku nelinearnost. Ljudi su u stanju vjerovati u međusobno suprotstavljene stvari. Ljudi vjeruju u reinkarnacije, a u isto vrijeme vjeruju da nema prostora i vremena. Uh-huh. Ali ako nema prostora i vremena, onda ovaj logički slijed koji si ti postavio u glavi, sad sam napravio ovo, pa karmički plaćam ovo, pa plaćam ovo, nema nekog smisla posebnog. Tako da u tom kontekstu smrti i život su jednostavno pojmovi. To je ono koliko neko veli ljubav je Bog. Uh-huh. To ne znači baš ništa. Niko zna što je ljubav, niti niko zna što je Boga, jedno drugim definiramo. A to je iz razloga što smo tako zatočeni u riječi i u stvari većina stvari oko kojih se ljudi slažu i koje mogu jednostavno doživjeti su proizvod toga što postoje univerzalne stvari koje svi ljudi doživljavaju, a zapravo ih možeš samo doživjeti i znati da ih ove druge doživljaju i ona ti ne treba neke posljedne riječi da bi ih tumačio, jer riječi su uglavnom izvor nesporazuma. Tome jezici i riječi uglavnom i služe da se uopće nitko ne razumije. Jedno. Walter?